Alright. Sad ćemo pijati jednu laganu pjesmicu kao da smo na koncertu neke ex-U rock grupe koja je svirala jedno 50 godina pa svi znamo pjesmu. Ovako možda znam samo ja, otkud znam, nema veze. To je pjesma o jednom šutku koji je 11 godina bio moj šef. I maltretirao ne samo mene, nego i sve zaposlene u toj firmi. Pogotovo pomoćne osoblje, čistačice, konobare i ostale. Ja ovim putem pozdravljam sve ljude ovdje koji su pomoćne osoblje, dakle konobari, redari, čistačice i svi ljudi koji pošteno zarađuju. Oni su omogućili da se mi ovdje ovako dobro zajebavamo i pozdravim policijskim snagama i svima koji ovdje rade noćne smjene. Dakle, živjela sloboda, ljubav, mir, prijateljstvo i zajedništvo, a dole šupci, korupcija i negativne misli. Živjeli, voli vas grupa Brkovi, ova pjesma se zove Šef je govori o jednom šupku. Sela, a jebeš mene jer ti ne da žena. U rodnom mjestu okolina gruba, najgora je kažu stoka sitnog zuba. U rodnom mjestu okolina gruba, najgora je kažu stoka sitnog zuba. Ne pale ti više livade ni doce, rođenu mi majku prodo na sitne noce. Čaba ti što klečiš i vodu se voliš, glupci je si voliš. Amen. Beograđani! Razisti se u porupe, a gaziš ljude i osjećaš se super. Izdobi rođenog vrata, da otvoriš sebi neka nova.